Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. govori protojere i Stavrofor Slobodan Lalić, paroh Zagrebački. Gospode, dodaj nam vjere. Nijedan krst nije pretežak ili prevelik, ukoliko dopustimo da ga Hristos nosi zajedno sa nama, a On sam nam se nudi. Naš odgovor je pouzdanje u njega, vjera u njega. Vjera koja nije samo osjećanje da negdje nešto ipak postoji, kako često kažemo želeći opisati iskustvo susreta s nečim višim i razumom neobuhvatljivim i neobjašnjivim. Vjera je čvrsto uvjerenje i snažno ubjeđenje u Božje postojanje i Božju pomoć. Vjera je doživlja i općenja sa Bogom i kao takva uvijek je osobni odabir. Moj odgovor na Božiji poziv upućen meni. Riječima opisiva, ali ne i obuhvativa zbog toga je vjera i zagonetka. Pojedinci prolaze kroz brojne zablude i traganja da bi se učinili spremnima za taj susret. Drugi čitaju nebrojena dijela da bi doživjeli lično obraćenje, a poneki momentalno i bez pitanja i otezanja spremno ustaju na Božji poziv i idu za Hristom. To nazivamo čudom vjere. Takvo obraćenje je doživio Savle na putu za Damask a upravo će on reći za vjeru da je osnov, fundament svega čemu se nadamo i potvrda stvari nevidljivih. Vjerom stvari nevidljive postaju vidljive, stvari nemoguće postaju mogućim. U ovome svijetu mračne sile, sile zla su jače od čovjeka bez vjere. Vjerom on ih savlađuje. Također, od čovjeka su moćnije prirodne sile i zakonitosti, Sjetimo se predivne priče iz Evanđelja sa pučine Galilejskog mora na kome su u lađi koju je lomila bura plovili učenici Hristovi i prema kojima je u susret išao Isus hodeći po moru. Zaista prekrasna priča, prepuna divnih slika, zapleta, napetosti, drame u konačnici radosnog završetka. Ipak priča je ovo ponajprije o vjeri i sumnji. Dok je Petar vjerovao čvrsto i nepokolebivo, on je savladavao sve prirodne zakonitosti. Vjera potvrđuje da je čovjek stvoren za vječnost. Čak i moćne prirodne sile kojima tvorevina na čudesan način opstaje, pred kojima čovjek stoji s divljenjem i ulaže ogromne napore pokušavajući da ih odgonetne i definiše, vjerom se nadilaze, a njihova ograničenja savladavaju. Dok je imao vjeru, Petar je hodao površinom vode. Onoga trenutka kada je posumnjao, počeo je da tone. Strah i sumnja su ga obuzeli i on je zavapio gospode pomozi. U ovakvoj ili sličnoj formi dešavanja sa voda Galilejskog jezera događaju se u životu svakom čovjeka. U crkvenim pjesmama život čovjeka se često upoređuje s morem uzburkanim burom iskušenja. Koji je čovjek na zemlji poživio, a da nije prošao kroz buru života, snažniju ili blažu? Koji se čovjek nije susreo s borbom tjelesnom, duhovnom ili duševnom, bolešću, siromaštvom, nevoljama, gubicima? Ipak, i u tim trenucima treba da ostanemo snažni u vjeri i uz Hrista, s uvjerenjem da nas On nikada ne napušta i ne dopušta veća iskušenja od onih koja mi našim duhovnim snagama, a to znači vjerom, ne možemo da ponesemo. Ako i kada se pojavi sumnja, treba znati da sumnja ne stoji nasuprot vjere, već je nasuprot vjere nevjerovanje. Dakle, kada se sumnja i pojavi, neka naš vapaj, naš molitveni vapaj, bude poput vapaja apostola Petra, gospode pomozi, gospode dometni nam vjere. I nama će spasitelj, kao i apostolu Petru, pružiti ruku spasenja iz nemirnih voda, te nas izbaviti ondje gdje je najsigurnije, u najbezbjedniju luku, u najtoplije naručje trojičnoga Boga.